Kad je baš primijetio. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Mi kao tada koji smo bili na tom području, pokušali smo se organizirati i pripremiti. Znači 3.3. uzeli smo dan naše brigade kao dan osnutka, međutim ona je malo prije osnovana, ali tad smo imali prvo borbeno djelovanje i tad smo nastavili tako, znači taj krvavi sukob koji je trajao do 10. mjeseca. Kad smo se povukli na teritoriju Oraškog ratišta, na tom ratištu smo isto ostali jedno vrijeme gdje smo pokazali zavidne rezultate. Bilo je to i Livno, bilo je tu i Kupres, bilo je i Bljesak. Znači naša postrojba je tamo gdje je bila potreba za hrvatskog naroda bila i odazvala se u tim momentima. Da li smo mogli više, uvijek se pitamo. Znači, ja mislim da u tom momentu s tim što smo mi imali i na koji način smo se na brzinu organizirali, učinili smo sve što smo mogli. Nažalost, u tim našim bitkama 426 pripadnika naših je dalo svoje živote za opstojnost hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, 1417 je ranjeno.